svima, ja sam Lucija Ivšić, inače iz Punčki, a danas poznate kao Mockingbird ili Droz, i javljam vam se iz Melbournea i večeras ću vam pročitati epizodu Itaka Jamesa Joycea. Gospodin Bloom je razgledao nokte lijeve ruke, zatim one na desno. Nokti, da. Ima li u njemu nešto što ona ne vidi? Privlačnost. Najgori čovjek u Dublinu. To ga i drži na životu. One ponekad osjete što je tko. Instinkt. Ali kakav tik. Moji nokti. Upravo ih promatram, lijepo podrezani. A onda, kad samo razmislim, tijelo postaje malo mohavije. Primijetio bih to po sjećanju. Što je tome uzrok? Pretpostavljam da se koža ne može stisnuti tako brzo kad tijelo omršavi. Ali oblik se sačuvao. Ramena, bokovi, zaobljeni. Večer kada se oblačila za ples. Haljina joj se zadjenula između guzova. Ima dan. 11:20. Digla se. Došla je gospođa Fleming da pospremi. Češlja se pjevušeći. Volio je non vorei. Ne, vorei e non. Promatra vrške svoje kose da vidi cijepaju li se. Mi trema un poco. Glas joj je prekrasan na onom tre. Plačni zvuk. Droz. Drozdovica. Riječ drozdovica to ljepše izražava. Oči su mu ovlaš preletjele preko lijepog lica gospodina Powera. Sjed iznad ušiju. Madame s osmihom. Uzvratio sam s osmihom. Osmijeh daleko dopire. Može je to samo uljudnost. Zgodan momak. Sretan Bloomsday!